Dobar dan svima, još jedanput. put. S nekima sam se već evo ranije čuo u ovom testiranju, čujemo li se, nadam se da je sada isto sve u redu i da možemo, da možemo započeti sa webinarom. Dobrodošli. Webinar koji ćemo danas održati pripremili smo zapravo evo po prvi puta u ovom formatu, odnosno sa ovim sadržajem Prvenstveno orijentirajući se inspirirajući se vašim pitanjima vezano za pripremu završnog izvješća, ali naprosto vlastnom željom i inicijativom da vam pomognemo u pripremi vaših završnih izvješća. Većini vas projekt je već završio 31.8. i možete početi pripremati i prijavljivati svoja izvješća. No imate još dovoljno vremena za predaju istoga, nekima će izvješće biti omogućen, odnosno predaja završnog izvješća negdje tijekom uh, ove jeseni kada im projekti završe. A u svakom slučaju koristit će, ima, koristit će i budiće svima onima koji uh, budu pripremali svoja završna izvješća. Uh, u prvih desetak minuta seminara, odnosno webinara, uh, proći ćemo ukratko kroz uh, vaše ugovorne obveze, dakle pravnu, pravnu osnovu i dokaznu dokumentaciju koja će vam eventualno biti potrebna u svakom slučaju morate čuvati, ali eventualno će vam biti potrebna uz završno izvješće. Zatim ćemo kroz idućih pola sata proći kroz tehničke upute za podnošenje završnog izvješća, dakle prvenstveno se to odnosi na mobility tool, sve ono što vas inače u vezi s njime sa uporabom istoga muči. Pola sata nakon toga ćemo također pokušati pomoći vam da vaše završne izvješća budu što kvalitetnija, dakle dati vam nekakve kvalitativne, kvalitativne upute, uh, upozoriti na ono u čemu se najčešće griješi i dati nekakve preporuke kako bi vaša izvješća bila što kvalitetnija i posljedično što bolje uh, ocjenjena. Uh, na kraju ćete imati vrijeme i za svoja pitanja. Ovdje je otprilike stavljeno 20 minuta, možda ako završimo malo ranije, možda ćete imati i više, ali u svakom slučaju vas molim dakle da sva pitanja koja imate sačuvate za kraj ovog webinara, da ih ne postavljate tijekom samog webinara kako bi sve teklo glatko i na kraju mislim da ćete imati sasvim, sasvim dovoljno vremena za to. Dakle, vidjeli ste već u pozivu, ja sam Tomislav Fresel, a sa mnom je kolegica Ana Perišić koja će mi na kraju webinara pomoći odgovaranju na vaša, vjerujem, brojna pitanja. Možda će se neka razjasniti tijekom ovog webinara, možda će neka ostati neodgovorena, u svakom slučaju bit ćemo oboje tu za vas na kraju. Evo, prođimo za početku, dakle, za početak vaše ugovorne obveze. Kao što znate, vjerujem da ste ugovore svoje pročitali, svakako koji pročitajte je ponovno. Dakle, uoči pripreme vaših izvješća. Potrebno je redoviti unositi podatke i mobility tool u Mobility toolu zašto se nadam i vjerujem da ste i činili. Pratit će vas dakle, tijekom ove dvije godine koliko većinom traju vaši projekti, nekima tri. Vidim da ste uglavnom u tome redoviti, ali svakako sve revidirajte, pregledajte je li uneseno, pogotovo što se tiče mobilnosti i ono što se tiče potrošnja, dakle, vezano s mobilnosti, što se tiče samog budžeta i uporabe bespovratnih sredstava. Rok za generiranje vaših izvješća u alatu Mobility Tool Plus je 60 kalendarskih dana od datuma završetka trajanja projekta, dakle velikoj većini vas, odnosno svima ovima koji je 31.8. bio dan završetka projekta, je 30.10. dan do kada trebate podnijeti svoje izvješća. Vremena imate dovoljno, zato smo evo i u uvrstili ovaj webinar kako bi vam ovoga pomogli u tom periodu da se bolje pripremite, ali naravno i za vas i za nas je bolje da ne čekate baš zadnje dane. Moći ćete naravno što prije pripremite svoje izvješća, ranije dobiti i završnu isplatu pod pretpostavkom naravno da je sve u redu. Prije generiranja samih izvješća, svakako provjerite jesu li svi podaci u alatu Mobility Tool Plus točni, to se između ostalog odnosi, odnosi i na podatke o vašoj organizaciji. Dakle, molimo da ako se bilo što ne slaže, ako nije ispravno uneseno, mada bi već pri kraju projekta trebalo biti sve u redu, ali ukoliko nije, svako vas molimo da podatke ažurirate na URF portalu, da nas o tome obavijestite na našu zajedničku email adresu comenius.mobilnost.hr kako bismo u našem sustavu za praćenje projekata mogli vidjeti je li sve u redu i kako bi se i na samom Mobility Toolu ti podaci onda ispravili. E, također prema ugovoru, e, znate da je završno izvješće ujedno i zahtjev za isplatu preostalog iznosa financijske potpore, dakle, bez obzira je li vam isplaćivano dosada kroz predumove 80% ili 40 plus 40% preostaje još onih 20% preostalog iznosa, znači financijske potpore koje vam treba biti isplaćen, pod pretpostavkom naravno da su svi troškovi opravdani i da je sve u redu, odnosno da vam se taj iznos može isplatiti. Maksimalni ukupni iznos koji je moguće zatražiti, također je naveden u ugovoru koji ste potpisali sa agencijom u članku 1 stavak 3.1. Uh, što se tiče jezika pisanja izvješća, o tome ćemo još nešto kasnije malo i više reći, uh, jer je zapravo dosta važno i ako ovako na prvi pogled banalno. Uh, izvješća svoje možete napisati na hrvatskom ili na engleskom jeziku, nekako dosta često upiti i dolaze vezano za to na kojem jeziku da ispunite. Evo, sukladno dakle, članku 1 stavak 4.6 možete ispuniti i na engleskom i na hrvatskom jeziku, odnosno ili ili. Jel? kada je riječ o projektnoj dokumentaciji potrebno je čuvati sve originalne račune potvrde dokaze o isplati financijske potpore sudionicima potpisne liste i slično svi ti dokumenti vam neće nužno biti potrebni za podastranje agenciji pri završnom izvješću ali se to može dogoditi odnosno može biti zatraženo od vas može biti zadržano upravo u slučaju desk čeka, Takozvani dakle, desk čeka Dakle, provjeru koju vrše e, naši financijski djelatnici, odnosno djelatnici odjela za financiranje EU projekata. Dakle, desk čeka je zapravo jedna detaljnija provjera popratne dokumentacije uz završno izvješće. Uh, nekad se onako malo uplašete kad dobijete taj poziv, uh, odabir je zapravo posve nasomničan, random ovako na lijepom hrvatskom jeziku, dakle uh, radi se o tome da je jednostavno slučajnim odabirom baš vaš projekt odabran za takvu provjeru, nismo se ništa namjerili na vas u tom slučaju. Naravno, primarni uvjet prihvatljivosti svih troškova je zapravo realizacija odobrenih projektnih aktivnosti. To ste čuli mnogo puta od nas ili pročitali u mailovima na koje smo odgovarali kad nas pitate smo imali ovo ili ono što da sačuvamo. Nama je najvažnije da su aktivnosti koje su provedene, provedene korektno, da su provedene u sladu sa projektnom prijevom. Vi ste dobili paušale i e, najbolje što ste mogli i znali raspolagali novcem. Naravno, bez obzira na to, sve e, originale dokazne dokumentacije trebate čuvati u slučaju velim, bilo kakvih naknadnih probjera poput desk čeka ili u ostalom nekakve revizije zbog koje bi u ostalom troškovi projekta morali biti eventirani i u poslovnim knjigama vašim. E, rezultati projekta trebaju biti objavljeni na Erasmus Plus diseminacijskoj platformi i ovdje naravno govorimo o koordinatorima projekata, a oni koji su partneri na projektima svakako trebaju dati svoj doprinos za pripremu za objavu, koji naravno dogovaraju sa koordinatorom i koji koordinator objavljuje na destinacijskoj platformi. Evo, već sam napomenuo, u samom startu, napomenut ću još mnogo puta, ali mislim da je jako važno, mnoga bi pitanja zapravo bila izlišna, odnosno odgovore biste Lako našli kada biste stvarno detaljno, pažljivo pročitali sve svoje e, ugovorne obveze, dakle pročitali svoje ugovore, pročitali i one dodatke, opće uvjete ugovora, pročitali privitak 3, financijska i ugovorna pravila na koje smo vam ovdje radi nekakve lakše preglednosti, zapravo da ih ne morate tražiti po našim stranicama. Ako ih niste već ranije e, skinuli, downloadali i negdje pospremili, znači imat ćete ih evo i ovdje lako dostupne, nadam se da je dovoljno sve pregledno i povezano i ovdje možete svakako prije pripreme pročitati. Dakle, mnoge će, mnoge će pitanja, mislim, biti odgovorana već takvom jednom pripremom. Već smo rekli, znači, završno izvješće i zahtje za isplatu, je ujedno i zahtje za isplatu preostalog iznosa. Sve ključne informacije vezane za to nalaze se u osnovnom ugovoru, dakle, ugovoru koji ste potpisali u članku 1 stavak 4,3, a odmah u sljedećem stavku navodi se sve što je važno za isplatu preostaloga iznosa. Također smo vam u ovoj webinaru, u ovu prezentaciju, uvrstili i nekolicinu koreznih poveznica. Naravno, neke od njih ste već zapravo koristili. Mrežnu stranicu za pristupanje Mobility Tool Plus na svakako vjerujem jeste, ukoliko se bilo kakav Uh, gubitak poveznice u međuvremenu dogodio, znači ne možete pristupiti ili nešto, evo ovdje smo stavili tu poveznicu, možete i na ovaj način uh, pristupiti mobility toolu. Uh, također je na našim stranicama također je na našim stranicama i video sa uputama za podnošenje završnog izvješća, zatim prijučnik za popunjavanje završnog izvješća, uh, pojmovnik mobility tool plus kojim se razjašnjavaju svi oni pojmovi termini koji se u mobility toolu pojavljuju i u ostalom priručnik za korištenje alata Mobility Tool Plus. Sve se to nalazi na našim mrežnim stranicama, evo ovako je i na jednom mjestu skupljeno, možda vam bude zgodnije nekako pristupiti na ovaj način svemu tome što vam je potrebno. Evo, prijećemo sada lagano na tehničke upute, dakle na ovaj dio koji se tiče ispunjavanja završnog izvješća u alatu Mobility Tool Plus. Pristup projektu u Mobility Tool Plus omogućen je svima onima koji su zapravo u vašim projektnim prijavama navedeni kao kontakti. Kao što znate, pristupate putem sustava EU login, nekadašnji Ekas. Mislim da tu nema velikih problema. Svi koji već ste pri kraju projekta u principu znate na koji način doći do ovog alata. Uh, ono oko čega uh, se zapravo relativno često pojavljuju pitanja i znaju se dogoditi problemi je uh, ove ovlasti koje imaju uh, osobe dakle, koje uređuju završna izvješća na Mobility Tool Plus, dakle kontakt osobe. Uh, ono što je važno je da pored vašeg imena, pored imena osobe koja treba ispuniti završno izvješće, piše ovo slovo E, dakle da je uh, kad je Access to Project u pitanju, da imate editorske odnosno uređivačke ovlasti. Ukoliko je pored uh, imena slovo V, to znači da imate samo uh, opciju pregledavanja vašega projekta, ne i uređivanja. Uh, dogodi se katka, da iako piše slovo E, vi ne možete iz nekog razloga pristupiti uh, projektu da ne možete uređivati. Uh, najčešće je pogreška neuslađenosti podatka u Mobility Toolu i na URF-u, pa vas molim da svakako svaki put ili onda kad se to dogodi, znači ukoliko ne možete pristupiti svom projektu, da nas obavijestite, pošaljete na mail na comenius.mobilnost.hr kako bismo provjerili u čemu se radi, dakle vidjeli je li sve u redu a, na URF-u, naravno reći vam što da ispravite a, ili ćemo u našem sustavu za praćenje eventualno mi moći ispraviti i uh, riješiti problem koji se ovdje može pojaviti. Ono uh, što vas svakako također molim, osim pripreme čitanjem ugovora i svih pripadajućih privitaka, je da svakako pročitate, bez obzira na ovaj webinar u kojem ćemo nastaviti reći sve što je važno, da pročitate uh, Mobility Tool Guide for Beneficiaries, Uh, nalazi se naši, na vašem korisničkom sučelju, ovako s lijeve strane, označili smo to strelicom. Svakako kliknite na njega, uh, pročitajte ga, Evo, otvorit će vam se odmah nakon što kliknete na njega, na ovu poveznicu, ovakva stranica. I tu ćete moći odabrati ovu poveznicu How to manage final beneficiary report. Dakle, on je ipak još nešto detaljnije ide doslovno korak po korak, koračić po koračić, najmanju sitnicu u ovom tehničkom smislu objašnjava kako podnijeti. To završno izvješće, tako da svakako bi ga trebali pročitati ako niste. A, nakon što ste kliknuli How to manage final beneficiary report, imate i onda u opciju Znači H K2, how to submit the beneficiary report. I kad kliknete i na tu poveznicu, samo malo, znači otvorit će vam se sljedeća stranica gdje ćete imati ovaj quick steps i onda eventualno ako želite pogledati neki konkretan korak možete jel, kliknuti na njega ili možete naprosto korak po korak sve pregledavati, vidjeti kako se, kako se što radi, gdje se ispunjava i kako doći do uostalom predanog, samitanog, opet jedna lijepa riječ je Hrvatska, ovoga predanog dakle, završnog izvješća. na vašem korisničkom sučelju pod tabom reports gore desno uh, vidite svi svi možete vidjeti ovaj tab reports i uh, te kliknemo na njega znači otvara vam se mogućnost generiranja uh, završnog izvješća dakle ovaj uh, gumb generate beneficiary report Može se eventualno dogoditi da već piše edit draft, nemojte se uplašiti u vezi s tim, to može biti da neko od nas, znači od programskih djelatnika, eventualno nešto provjerio, kliknuo, dakle ispunjavali ga nismo, koliko, koliko bi to možda bilo neka vama lakše, ali ne, ispunjavali ga sigurno nismo, eventualno može veli biti ako neko kliknuo generate beneficial report ranije od nas, da vam piše edit draft, ništa se nije dogodilo, trebate samo nastaviti sa ispunjavanjem, odnosno započeti sa ispunjavanjem u ovom slučaju. Uh, Ponovno smo evo naveli ovdje da je rok za generiranje završnog izvješća 60 kalendarskih dana, uh, ne zato što bismo htjeli biti osobito dosadni, već zato što je to naprosto važno, što je bitno da jel, u roku predate svoje izvješće, uh, u ostalom u krajnjem slučaju, dakle u slučaju kašnjenja više od 30 dana može se čak i raskinuti ugovor, pa mislim, nadam se da takvih situacija neće biti, siguran sam da neće. Evo, vraćamo se sada na ono što smo već ranije spomenuli, najavio sam da će biti malo više riječi o tome. Dakle, ispunjavanje obrazca je potrebno učiniti ili na hrvatskom ili na engleskom jeziku. Čini se banalna stvar, zapravo je važna jer se može dogoditi da izvješće bude neprihvatljivo, formalno neprihvatljivo i da ga moramo odbiti zbog evo, jedne ovakve najizlecitnice. Važno je pripaziti dakle, da jezik koji ćete koristiti u izvješću, jezik kojim ćete ispunjavati svoje izvješće, ujedno odaberete i na početku. Nekako je, možda to i ovako iskustveno gledano, najčešća greška zapravo zbog koje odbijamo uh, izvješća, jer je ovaj kontekst na početku ispunjen, pa možda ne obraćate pažnju na njega, ali uh, i ne možete u ostalom u samom izvješću ništa ovdje kliknuti, nego uh, na vašem korisničkom slučaju, gore desno, u gornjem desnom kutu imate opciju Change Language. I tu zapravo kliknete i onda vam se u izvješću mijenja opcija Language used to fill in the form i ukoliko želite da izvješće bude na engleskom jeziku, onda vam mora ovdje pisati en, a ako uh, svoje izvješće namjeravate ispuniti na hrvatskom jeziku, onda bi vam ovdje trebalo pisati hr, evo, sitnica, ali zapravo znači i slanje nadopune s naše strane i onda vaše uh, dodatno uh, zafrkavanje sa završnim izvješćem, znači ponovno, uh, ponovno ispunjavanje, odnosno ponovno uh, submitanje. Da, još jedna napomena vezana za jezik. E, ako ispunite izvješće na e, hrvatskom jeziku, tada je potrebno i sažetak e, projekta, dakle samo li napisati i na engleskom jeziku. Ukoliko ga ispunite na engleskom jeziku, e, nije potrebno znači, pisati na hrvatskom jeziku sažetak. Onda je sve može biti na engleskom jeziku i to je to. E, Znate se često pohvaliti, mi to naravno volimo pročitati, kako ste poveli na neku aktivnost učenja, podučavanja i učenika ili dva više, ili ste odlučili povesti dodatnu osobu u pratnji jer ste procijenili da vam je to potrebno, da je to važno i to ste uspjeli sfinansirati iz vlastitih sredstava ustanove ili recimo iz potpore za organizaciju. I onda nas znate pitati što u takvom slučaju, upisujem li to, ne upisujem li, šta da radim, sve takve dakle, aktivnosti, odnosno pojačane aktivnosti, znači ako je veći naprosto broj ljudi bio na, na, na mobilnosti nego što je to projektnom prijavom planirano i odobreno, tada je potrebno znači unijeti uh, takve podatke, odnosno podatke o osobi koja je bila, ali u doljem desnom uh, kutu označiti grant not required pa će se zapravo to tretirati kao zero grant, dakle uh, mobilnost koja nije financirana iz stavke za učenje, osposobljavanje, podučavanje, jer kada to ne biste učinili, odnosno kada biste tu osobu ekstra koju ste poveli na mobilnost upisali u ove Learning, Teaching and Training Activities, tada bi se zapravo poremetio onaj iznos krajnji koji bi vam bio dodijeljen jer sustav naravno automatski i sam računa i ne bi se poklapalo s onim što vam je odobreno. Dakle, naprosto bi porastao iznos za tu još jednu osobu zato je važno da, da ovo označite uh, u svojim izvješćima i svakako da u narativnom dijelu onda se slobodno pohvalite da ste uspjeli uh, ne znam nekakvim eto razumnim štedljivim raspolaganjem novca u potpori za realizaciju uh, organizirati jednu bumilost više ili da ste našli nekakva dodatna sredstva uh, unutar same ustanove ili da je netko možda sam financirao ili sufinancirao putovanja u svakom slučaju navedite to ali evo označujte, molim vas to u ovome dijelu. A, također, čak i ako niste planirali u samom projektu osobe sa posebnim potrebama, odnosno osobe s manjem mogućnosti, a, potrebno je to označiti u, u alatu Mobility Tool ako se takva jedna promjena dogodila, znači ako ugovorom nisu dodeljene posebne proračunske kategorije, za sudjelovanje navedenih skupina a ipak su e, sudjelovale u projektu nemobilnostima tada je to potrebno evo u ovom sljedećem dijelu označiti vidite ovdje u crvenom kvadratu znači označeno je odnosno nije označeno ali evo tu trebate označiti ukoliko ste e, takve osobe imali na, na projektu ono što je također jako važno i što je evo uz one onu priču o jeziku nekako najčešće vezano za odbijanje izvješća zbog čega se izvješća najčešće već padaju na formalno prihvatljivosti je ova deklaracija o časti u kojoj je važno da postoji potpis zakonskog predstavnika pečat ustanove da je navedeno mjesto i da je upisan datum znali ste također postavljati pitanja vezano za ovaj national. Uh, id number uh, u zagradi zapravo piše if requested by the national agency a naš odgovor je mi to ne tražimo dakle ne trebate upisivati taj broj važan je potpis, važan je pečat uh, datum i mjesto molim vas također da vezano evo, uz ovaj datum uh, ne šaljete ne privijete uz svoje izvješće stare deklaracije časti uh, dakle neka datum bude nakon završetka projekta kako bi znači, i datum da se potvrđivalo da sve ono što je retroaktivno, što je ono što je iza vas, da je zapravo istinito, točno i sve ono što u ostalom deklaracijom časti potvrđujete. Dakle, deklaraciju časti naći ćete u ovom donjem dijelu, nakon što ste ispunili sve ono redom kako ide od konteksta, project summary opisa projekta, implementacije tako itd. Dalje, tako dalje. Dakle, kad ste sve lijepo redom popunili, sve kategorije koje naprosto vas traže jedna za drugom da ih popunjavate, trebate u aneksima pronaći deklaraciju časti, dakle downloadati, skinuti na svoje računalo i sprintati, dati na potpis, pečat, sve ono što smo malo prije rekli. I onda ponovo uploadati, odnosno podignuti sa svoga računala na Mobility Tool ono što je pritom također važno naglasiti da zapravo ne trebate a ponekad i ne možete sve druge dokumente koje vam padnu na pamet odnosno koji su isproducirani tijekom provođenja projekta također postaviti na tool. dakle postoje ograničenja i što se tiče samoga samih formata ali što se tiče veličine dokumentacije dakle nije potrebno Uh, postaviti na mobility tool sve one silne certifikate, različite potvrde, pogotovo ne rezultate projekta koje ima i mjesto na diseminacijskoj platformi. A što se tiče certifikata i potvrde o sudjelovanju, to će eventualno biti zatraženo od vas u slučaju nekakvih detaljnijih provjera. Uz samo završno izvješće uh, to od vas ne tražimo i nema potrebe za postavljanjem toga na uh, Mobility Tool. Jer često se onda dogodi da zapravo ne možete ni postaviti sve da vam bude prevelika uh, količina podataka koju Mobility Tool uh, ne prihvaća. Nakon što ste, dakle, popunili u potpunosti svoje izvješće, nakon što ste uredili i sve što se tiče aneksa, odnosno privili deklaraciju uh, časti, možete započeti uh, proces uh, predavanja izvješća, odnosno submission proces kliknuti, dakle ovdje lijevo zapravo ranije, dok niste sve učinili, nećete to ni moći učiniti, uostanom tek završite cijelu ovu priču, onda ćete moći pokrenuti ovaj proces predavanja svoga izvješća. Kada kliknete na to, bit ćete upitani zapravo, jeste li deklaraciju časti, evo i to potođuje koliko je, koliko je važna. Dakle, jeste li deklaraciju časti uh, ne samo podignuli znači, na Mobility tool u sustavu Mobility tool, nego jeste li ujedno je i označili, jel. Uh, imali smo baš slučaj da zapravo uh, deklaracija deklaracija časti je gore, ali da nije ovako označena Contains Declaration of Honor, pa onda se ovoga ne može uh, predati zapravo izvješće, jel? znači ukoliko nije označeno da je upravo taj dokument koji ste vi podnijeli, znači ne može ga alat sam po sebi prepoznati, nego vi morate označiti, evo, to je deklaracija o časti. Kada to učinite, onda će ujedno biti i mogući sljedeći korak, dakle, next step, još jedan put će vam alat biti od pomoći i pitati vas zapravo jeste li sve korake uh, poduzeli, jeste li napravili sve što ste trebali, jeste li učinili sve ono što je uh, zadano, ukoliko jeste, lijepo pročitate, potvrdite dan, jesam učinio sam to, u redu je, mogu ići dalje, kliknete na next step i nakon toga potvrđujete zapravo da uh, možete, dakle, da submitate svoje e, izvješće, da predajete svoje izvješće. Na kraju vam treba izgledati ovako. Dakle, Submitted, zna se nekad dogoditi da naprosto zastanete da niste kliknuli zapravo Submit, nego ste saveali možda izvješće, sačuvali ga, i da onda e, piše da je ovdje Submission in progress, da vi mislite da je već zapravo predano izvješće, a e, nije još, znači moram vam pisati ovako Submitted, vam se naveden ovaj datum kada je izvješće predano i tada možete evo vidite ovakvu poruku dakle možete ga eventualno i sačuvati na svoje računala da ga imate i vi mi ćemo ga svakako nakon toga pregledavati i dalje će postupak ići kako već kako već znate što se tiče ovih spomenutih uvjeta formalne neprihvatljivosti Uh, ovdje sam ih evo, zapravo iz jednog našeg obrasca uh, postavio da vidite što zapravo tražimo, na što trebate pripaziti dakle, uh, kada predajete svoje izvješća. Uh, jer u slučaju odbijanja izvješća zbog neispunjavanja bilo kojeg od kriterija ove formalne prihvatljivosti uh, možemo znači, da možemo, nego ćemo sasvim sigurno ponovno zatražiti generiranje izvješća u Latu Mobility Tool. Uh, prethodno uneseni podaci budu sačuvani, ali je potrebno i uz novo i završno izvješće, dakle, ponovno priložiti obvezne privitke. Zato, velim, pripazite jako na ovu deklaraciju o časti, nekako je to, velim, najčešća greška da se zaboravi možda peća staviti potpis ili recimo da niste uh, skenirali obje stranice deklaracije časti, nego samo onu zadnju, dakle, onoliko stranica koliko deklaracija časti ima, toliko isprintajte i uh, cijeli taj kompletić lijepi je stavite gore, odnosno uh, skenirajte po mogućnosti i u PDF -u pošaljete. Znači ponekad pošaljete i fotografije i to je u redu, prihvatljivo je može, JPEG formati se prihvaća, ali nekako elegantnije da se to skenira, da se u PDF-u pošalje jednako kao i uh, samo izvješće. Znamo naravno odbijati, evo ovdje je ovdje navedeno, uh, ova kategorija izvješća je ispunjena u cijelosti, zna se dogoditi da neke kategorije e, ostavite praznima pa vas molim svakako da i na to obratite pažnju i da e, popunite sve ono što se, što se od vas traži evo čini mi se da idemo sve prema roku i planu dakle imamo još nekakvih e, pola sata za ovaj dio koji se tiče kvalitete e, vaših izvješća Kopiranje teksta iz prijave svakako treba izbjegavati. To je nažalost nekako dosta čest problem na koji onda ukazujemo i u analizama vaših progress reporta, dakle izvješća u napretku, u završnim izvješćima također. Ne mislim da je to nešto čemu vi pribjegavate potpuno svjesno i namjerno kao idete nas prevariti, radi se naprosto o tome da vam se dio izvješća već sam popuni, dakle povuča se iz prijave, ali to ne znači da je taj dio iz prijave ono što nas zanima, znači vidjet ćete kasnije i potpuno se drugačije promatra završno izvješće od prijave, iako su kategorije iste, sadržaj koji se traži nije isti, dakle u prijavi nešto obećavate, a u zapravo završnom izvješću izvještavate o tome jeste li ta obećanja ispunili, pa se na taj način i promatra završno izvješće i s toga sadržaj se ne može znači, u potpunosti preklapati. On je tu povučen da bi vam pomogao, da biste naprosto i samo prisjetili što ste obećali, ali onda trebate zapravo pretvoriti tu načalnu prijavu u kvalitetno završno izvješće. Uh, zbog loše kvalitete tog naratnog dijela, ne bi bilo prvi put, naravno može se dogoditi i odbijanje izvješća. Uostalom, uh, ako je kopiran tekst, to zapravo prilično onemogućuje procjenu kvalitete provedenog projekta, jer ne znamo što je od onog što ste planirali, što ste obećali, doista i učinjeno. Znači, ako je napisano u futuru, mi ćemo napraviti ovo, mi ćemo napraviti ono, onda mi zapravo ne znamo što je od toga doista i učinjeno. Naravno da to ne da može utjecati, nego sasvim sigurno i utječe na ocjenu kvalitete završnog izvješća, samim time dovodi do smanjenja bodova za kvalitetu podnesenog završnog izvješća, a ukoliko to doista nešto onako dramatično, odnosno ukoliko je stvarno izvješće loše, može se dogoditi naprosto da su bodovi toliko niski da se da dođe do smanjenja iznosa financijske potpore i završne isplate. Dakle, evo već smo spomenuli da upravo se u ovom Project summary -u, odnosno u sažetku, povlači taj, ta prijava i taj tekst je potrebno prilagoditi. Znači, on jest tu da vam pomogne, ali potrebno ga je ipak prilagoditi na način da se daje prikaz stvarno provedenih aktivnosti. Nije sve nužno ono što je planirano ujedno i provedeno, nije provedeno baš na taj način i projekt na kraju gotovo nikad ne izgleda baš u potpunosti onakav kakav bi bio na početku. Zato vas molim da obratite pažnju na to. I da taj tekst prilagodite te ga napišete u odgovarajućem glagonskom vremenu. Dakle, perfekt u ovom slučaju vi jednostavno osvrćete se na ono što ste učinili. Uh, unos povedenih aktivnosti na nedovoljno jasan na nekvalitetan način može rezultirati doista neprihvaćanjem završnog izvješća ili u najboljem slučaju potrebom nekakve nadopune uh, što, onda što onda produžuje i uh, rok isplate. I iziskuje naprosto dodatan posao od vas. Evo još, još jedna stvar koju svakako želim naglasiti je da nikad nije dovoljno detaljno, dovoljno izsretno. Znači izvješće može biti dugačko. Uh, možda će nama biti onako teško kad vidimo <laughs> da ima veliki broj stranica kao ajme šta nas čeka ali zapravo veseli nas to doista znači kad vidimo da je netko doista si dao truda da je uh, detaljno iscrpno iz, znači izvijesti o svim provedenim aktivnostima kad nam je jasno točno što je u tom projektu odrađeno i nas to veseli uh, i nas veseli dati dobre ocjene reći da je neki projekt uh, potencijalno primjer dobre prakse dakle veseli nas da je jasno, pregledno i opširno opisano ono što je u projektu učinjeno, ono što je e, financirano. Svakako vas molim da svoj fokus i težište stavite u svojim izvješćima na vještinama i kompetencijama iz područja općeg obrazovanja, dakle da pišete onome što je za opće obrazovanje važno. E, zna se ponekad dogodi da nekako naglasak bude na kulturno-povijesnom upoznavanju novih sredina. Nije to primaran cilj projekta mobilnosti, pa vas molim da to uh, izbjegavate. Naravno da je to sve jedan lijep dio uh, cijelo ove priče, da putujete, da upoznajete druge zemlje, naravno da ste bili na izletima, naravno da ste se družili, sve je to lijepo, ali uh, to je naravno margelan dio uh, cijele te priče, barem kada je u pitanju uh, završno izvješće i ono o čemu mi zapravo želimo čitati, odnosno ono što je potrebno da u završnom izvješću bude uh, napisano. Evo stavio sam i ovdje jedan primjer nekonkretnosti recimo u izvješćima učenici su na mobilnosti naučili puno o multikulturalnosti to je toliko općenito da može biti dijelom maltene svakog projekta dakle to je nešto što ne govori zapravo puno jel napisano je općenito i ništa nam ništa nam specifično ne govori o kvaliteti same provedbe Istu stvar možete reći evo na ovaj način. Učenici su aktivno sudjelujući u pripremnim radionicama te komuniciraju, komunicirajući s vršnjacima iz zemalja sudionica projekta, poboljšali svoje jezične vještine, ali se i pobliže upoznali s drugim kulturama te naučili poštivati različitosti. Uh, ovdje vidimo onda da su bili učenici aktivni, vidimo da ste imali pripremljene radionice, dakle u samo jednoj rečenici vidimo da su aktivno i komunicirali, družili sa vršnjacima. dakle ono što ste u startu htjeli reći, jel sa zemalja, pa su naučili puno multikulturalnosti možete reći, možete reći i na ovaj način naučili su se poštivati e, različitosti e, sve je dobro uvijek potkrijepiti dakle nešto ćemo kasnije reći malo više o evaluaciji ali evo već vezano za ovu e, konkretnu rečenicu na koju sam se tako okomio e, možete napisati zapravo već ovdje da ste proveli nekakvo istraživanje makar i nekakvu banalnu anketu prije i nakon mobilnosti koja bi pokazivala tu nekakvu promjenu. Dakle, ako nešto tvrdite da se dogodilo, da su eto učenici na mobilnosti puno naučili multikulturalnosti, nastojite to kroz svoje izvješće dokazati. Znači pokazati što je to što ste, zbog čega ste uopće mislili da ne znaju puno multikulturalnosti, zbog čega ste mislili da a, to u startu nije već na nekoj visokoj razini. Znači prepoznali ste nekakvu potrebu, potrebu ste uh, riješili zadovoljili kroz uh, posjed drugoj zemlji kroz sve ono što ste tamo radili i sada bi bilo dobro naravno da na kraju dokažete da je to imalo nekakve pozitivne posljedice uvijek se može dogoditi i to smo rekli već kod one priče o sažetku da projekt nije potpuno isti u odnosu na ono što je odobreno znači nije potpuno isti u odnosu na uh, samu prijavu odstupanja mogu biti e, različita ona ne moraju nužno biti e, negativna nekad evo ne znam to što ste poveli učenika više uostalom je sigurno nije negativno ako ste uspjeli to e, učiniti ali je potrebno uvijek jasno opisati i obrazložiti u čemu se ta promjena sastoji dakle zašto je do takve promjene došlo e, na koji je ona način utjecala na kvalitetu projektnih aktivnosti ili projekta u cjelini znači možete za primjer reći da je ne znam, mnogo veći broj učenika nego što ste očekivali i sudjelovao u aktivnostima u lokalnoj zajednici, dakle u nekakvim pripremnim aktivnostima u školi i da je jednostavno nije bilo moguće odlučiti se za samo pet učenika, te ste eto, našli dodatna sredstva kako bi šesti učenik otišao. To može biti samo plus, dakle to nije u sladu s onime što je u projektnoj prijavi običano, ali u svakom slučaju jedna pozitivna promjena koja ako se dobro obrazloži, ako ima nekakvih svojih pozitivnih posljedica, može naći svoje mjesto i treba naći svoje mjesto svakako u izvješću. Ako se radi o nečem negativnom, nekad, je, nekad se dogode naprosto stvari koje su izvan vaše moći, mobilnosti se nekakve znaju i otkazati zbog necama, sigurnosne situacije u nekim zemljama i slično. Potrebno je napisati i objasniti dobro što ste učinili kako bi se eventualno negativan utjecaj takve izmjene ublažio. Dakle, što je napravljeno da to ne bi imalo bitne značajne negativne posljedice na uh, sam projekt odstupanja se mogu dogoditi u različitim fazama projekta Neka sam već i spomenuo dakle on može biti velim od odabira sudionika većeg ili manjeg broja mogu, recimo on može se dogoditi i manji broj znači, sudionika u tom slučaju će biti potrebno napraviti uh, povrat nakon analize završnog izvješća može se dogoditi da se u zadnji tren iako je kupljena avionska karta ne znam neki, ne, netko razbolio može se promijeniti trajanje neke mobilnosti može naprosto biti u svakoj fazi projekta promjena ali ono što je važno je da vi dobro to obrazložite objasnite povežete naprosto sa ciljevima projekta sa učincima i da se vidi na koji način je to utjecalo na sam projekt evo spomenuo sam evaluaciju dakle meni se čini da je evaluacija možda e, jedna kategorija kojoj e, na koju se najčešće osrčemo kada su u pitanju izvješća o napretku kasnije i završna izvješća dakle e, svi ste vi imali izvješća o napretku i e, da sad ne pogađam koliki broj i koliki postotak je u pitanju ali siguran sam da je Značajan broj tih naših analiza, izvješća o napretku sadržao i sadržavao i određene preporuke vezano za provođenje evaluacije. Evaluacija je zapravo način na koji možete objasniti što ste predviđali, što ste planirali, što ste ostvarili. Dakle, usporediti ono što je bila vaša ideja, što je bila vaš plan, vaša želja, vaša namjera i ono što je doista ostvarno. Taj proces mora biti vidljiv. Znači taj proces mora biti jasan, a, mora biti dobro opisan. A, jako je važno znači, pojasniti na koji način su se uvažili komentari ocjenjivača ukoliko ste imali to već u samoj prijavi odobrenoj ili na koji način ste uvažili u ostalom naše komentare ako smo ih imali u obavesti o analizama izvješća o napratku koje smo vam slali. A, potrebno je mjeriti rezultate za vrijeme i nakon provedbe projekta dakle to sam vam isto evo malo prije bio uh, onako uzred spomenuo potrebno je vidjeti što se to promijenilo dakle zašto je projekt uopće provođen uh, sama tvrdnja uh, sada je sve bolje i sada je sve ljepše nije naravno dovoljna jel uh, potrebno je na neki način potkrijepiti uh, kroz uh, bilo brojčane nekakve ili kvalitativne pokazatelje od stvari koje su uh, lako mjerljive poput nekakvih boljih rezultata ili teže mjerljivih, ali opet izmjerljivih, poput recimo motivacije učenika. To se može naravno napraviti opet kroz nekakve intervjue ili ankete, provesti prije provedbe samog projekta i na kraju, na, ili ostalom prije svake mobilnosti i na kraju svake mobilnosti, jesu li učenici, eto zbog onoga što su doživjeli, vidjeli, naučili, čuli, upoznali, otvorili svoje vidike, jesu li motivirani za rad, je li matematika ili bilo što drugo nešto malo draže, jesi, im se u ostalom, jesu li im se jezične recimo kompetencije poboljšale, poznato da se jezik nekako bez obzira na svo to školsko učenje najlakše uči tako da se jednostavno govori, odnosno da se upotrebljava. Baš je čest slučaj da učenici se naši pomalo i boje otići u inozemstvo, boje se svoga poznavanja stranog jezika i onda shvate da zapravo uopće nisu ništa lošiji od onih svojih vršnjaka s kojima se tamo druže i nekako kroz tu komunikaciju se oslobode i taj jezik na neki način poteče i konačno shvate zapravo da, da jezik sasvim solidno govore. Naravno, evaluacija sama vam može pokazati i što je eventualno bilo loše ili što je nedovršeno i na koji način se dalje onda može nešto planirati i ciljati, odnosno što se otvara kao nekakav budući projekt, nekakva buduća ideja, što ste evo, riješili jednim projektom, a što vam možda preostaje da u nekim budućim aktivnostima ili kroz naprosto follow up provedbu preostaje. Kada je riječ o učinku, svakako je potrebno opisati način praćenja projektnog učenka, dakle usporediti s onim što ste planirali i procijeniti uspješnost provedenog projekta. Uh, ovdje je navedeno identificiranje iznimno uspješnih elemenata projekta. Nekako bih evo baš se htio zadržati jako kratko na tome. Uh, naglasiti vam taj uh, element jer se uh, zapravo često znalo dogoditi da dobijem u ruke izvješće, bilo napretku ili, ili nekakva završna izvješća uh, za koje mi se učini detaljnom provjerom projektnih stranica, e školskih stranica da je projekt zapravo mnogo bolje proveden nego što je samo izvješće. Kao da nekako zaboravite naglasiti ono što je u projektu dobro, što je kvalitetno, slobodno se pohvalite. Izvješće tome djelomično i služi, znači naglasite ono što je dobro, naglasite ono što je kvalitetno, što je lijepo, što je pozitivno, dobro to obrazložite i nemojte se ovoga, uh, ustručavati znači fokusirati na, na te pozitivne elemente jer na kraju ocjena bude uh, direktna posljedica onog što je napisano u izvješću bez obzira na eventualno nekakav dobar dojam koji se stječe iz uh, ostalih elemenata završno izvješće je osnova završno izvješće je ono na temelju čega se ocjenjuju vaša na temelju čega se ocjenjuje vaša uh, izvješća i provedba vašega projekta pa vas sukladno tome molim da si date truda i da pozitivne stvari naglasite. Naravno, ono što je potrebno popraviti, također je dobro identificirati i opisati, bez obzira što eventualno znači, nisu ostali nekakvi ciljevi ili što nije bilo dobro, ako ste vi pokazali da je to prepoznato, da znate zašto je, možete obrazložiti zbog čega nešto se nije dogodilo kako je zamišljeno. Nije nikad ništa idealno i savršeno, dakle uvijek ima prostor za poboljšanje i e, čak je malo enako, e, upitno ako se u izvješću ne navede baš ništa da se nije moglo biti bolje, ljepše i kvalitetnije. Znači, jednostavno prostor za poboljšanje postoji e, uvijek i svugdje i e, jako je dobro i mislim pozitivno. E, pozitivnu povratnu informaciju šalje o kvaliteti vašega izvješća ako taj prostor za poboljšanje prepoznate i ako na njemu namjeravate raditi. Svakako se kad je riječ o učinku gledaju i one dugoročne posljedice. Pa u tom smislu je važno opisati način integracije kompetencija nastavnika u radu ustanove, što to znači. Dakle, važno je nam je znati što će se u budućnosti primjenjivati od onog što je naučeno u redu, bilo se na mobilnosti, naučilo se neke stvari, napravila se radionica i što sad s time. Dakle, ima li to nekakav dugoročan pozitivan učinak na, ust, na ustanovu, na koji način se to zapravo uvrstilo u onaj svakodnevni rad uh, sa učenicima, jer to je u ostalom i cilj. Dakle, da se dugoročno i trajno poboljša uh, prijenos, prijenos znanja. Učinak je kada uh, kada je riječ o ocjenjivanju završnog izvješća, zajedno uvijek vezan je uz diseminaciju, dakle ona kategorija koja nosi u ostalom najveći broj bodova i koju također e, smo puno naglašavali i u analizi e, vaših ranijih izvješća i naglasit ćemo i sada. Dakle, e, jako je važno učiniti projekt e, vrijednosti za novac, jel znači value for money, da taj projekt naprosto bude e, iako proveden od strane vaše ustanove, primjenjiv što je šire moguće među što širim većim brojem ljudi ciljanih skupina različitih ustanova dakle cilj deseminacije je da, učinik, da se učinak ne svede samo na one pozitivne stvari vezane za ljude koji su direktno sudjelovali u samom projektu već i za sve one neizravne korisnike koji također možda dijele vaše probleme vaše potrebe a koji nisu imali prilike sudjelovati u vašem projektu Dakle, potrebno je sve ono što ste naveli da ćete uh, odraditi, da ćete napraviti vezano za deciminaciju provesti, odnosno opisati dakle, što je u vezi s tim učinjeno, što je provedeno. Uh, ako vam je što savjetovano u odobrenoj projektnoj prijevi, dakle u onom komentaru u obavisti rezultatima, ako vam je što savjetovano da trebate popraviti, onda trebate naravno u izvješću napisati što ste popravili, jel? jeste li to uvažili, na koji način ste to uvažili ako jeste. Jednako tako, naše analize, vaših izvješća, privremenih ili izvješća o napretku, te svakako postati sve poveznice na članke, objave, materijale, mrežne stranice, dakle sve ono čime možete potkrijepiti svoje tvrdnje da ste imali intenzivne diseminacijske aktivnosti. Puno smo i često objavljivali u lokalnim medijima, je tvrdnja koja može i ne mora biti istinita. Dakle, bilo bi dobro, praktički je neophodno da postavite sve te poveznice na, na, bilo web stranice, bilo na nekakve radije emisije, na intervju koji ste dali za lokalni list, na prilog koji ste koji je objavljen možda i na pardon, ispričavam se na državnoj televiziji, ni to rijetkost, nekima i to pođe za rukom, ovoga, možete svakako navesti, ukoliko nije moguće direktno postaviti u izvješće poveznicu, možete navesti konkretno vrijeme, odnosno datum, kada je, na kojem kanalu ili u kojim novinama nešto objavljeno. To je onda potvrda da je to doista u tom smislu dobro učinjeno. Ono što je također važno, važno vezano za diseminaciju je jasno opisati ciljene skupine, dakle kome ste se obratili u, svojim, u tim svojim diseminacijskim aktivnostima, dakle to bi se trebalo odnositi svakako na, na roditelje, na drugu djecu, na kolege, putem različitih stručnih nastavnih vijeća, dakle koje ste diseminacijske kanale koristili da bi ciljene skupine dosegnuli. Koordinatori projekata obvezni su, i to ugovorno obvezni, koristiti diseminacijsku platformu za objavu svojih rezultata. Neki od projekata sadrže naravno i intelektu rezultate, to im je nekako bio i osnovni cilj. I vezano za te intelektualne rezultate, uh, ono što želim naglasiti je da zapravo se uvijek u završnom izvješću traži odgovor na pitanje što je u tome svemu inovativno. Dakle, što je od tih intelektualnih rezultata doista novo, drugačije, što je bolje u odnosu na ono što je nekad postojalo. Intelektualni rezultat uh, mora biti opipljiv, konkretan. Dakle, može biti riječ o kurikulumu ili nekakvim pedagoškim radnim materijalima, uh, IT alatima, analizama može biti doista širok spektar a, rezultata ali oni moraju biti sadržni, sadržajni po svojoj kvaliteti ali i kvantiteti dakle kad kažemo analiza analiza može biti mislim i nekakav e, papir od tri 4 stranice teško da to može makoliko koliko sadržajno bio zanimljiv da teško da može biti zapravo e, produkt nekakvog višemjesečnog rada više ljudi jel? i da se onda govori o internet rezultatu u izvješću, evo kao nekakvu pomoć stavio sam e, pet pitanja e, koja će vam pomoći da odgovorite na ovo pitanje iz naslova. Dakle, što je inovativno, to je odgovor koji tražimo u završnom izvješću, a vi ćete pokušati odgovoriti putem potpitanja koje si možete postaviti kada e, odgovarate na ovo osnovno pitanje. Dakle, odgovorite što je zapravo inovativno u samom sadržaju kada je rezultat obećan i koliko je to relevantno u odnosu na danas. Dakle, smjestite to u nekakav kontekst jel u vrijeme kada ste vi prijavljivali svoj projekt, tada je postojala potreba za time, je li se u međuvremenu nešto pojavilo, nešto što je također slično vašim rezultatima, je li se u tom smislu išta izmijenilo ili uostalom, je li to i dan danas relevantno i važno i dolazi li možda u još boljem trenutku nego onda kada, je, kada se ideja za produkcijom tako nečega pojavila. Uh, također treba si postaviti pitanje zašto je rezultat važan dakle što, što on pokreće što on mijenja što će zbog vašeg rezultata biti bolje drugačije pozitivnije uh, odgovoriti na pitanje tko su sudionici znači ne samo procesa izrade dakle, tko su ljudi jeli, koji su u, ovom, u tom procesu, procesu sudjelovali nego i korisnici to je opet ono detektiranje uh, ciljanih skupina dakle kome će to koristiti i na koncu odgovor na pitanje kako, kako je rezultat nastao, dakle što ste radili, kakva je bila podjela rada, koja je metodologija primjenjena da bi intelektualni rezultat nastao. Ovo mislim da je evo, jedan od zadnjih slajdova, ali ujedno i jako važan. Važan u toliko što vas upozorava na ovo što smo kroz cijeli webinar provlačili prijava i završno izvješće nisu isto, nije ne gledaju se iste stvari i bez obzira što vam je eto, nekakva pomoć unutra da se povuku određeni segmenti prijave u završno izvješće, ne oslanjate se previše na to jer se naprosto ni bodovi nisu isti, iako te kategorije jesu. Dakle, kada je pitanje, u pitanju ova prva kategorija, vidite da u prijavi Nosevićah 30 bodova u završnom izvješću postaje ipak značajno manje važna, odnosno nosi 20 bodova. Dakle, svakako pišite o dodanoj vrijednosti projekta, o onome što je inovativno u vezi s njime, ali doista nema potrebe da pišete o potrebama i analizama potreba, jer to je ono što ste učinili u samoj svojoj prijavi i na kraju ste na te potrebe odgovorili ili niste odgovorili. Znači, jednostavno više nema mjesta da se o tome, niti, razloga da se, niti mjesta i niti razloga da se o tome ovoga ponovno piše. Što se tiče kvalitete provedbe projekta, dakle tu je dobro i pažno kvalitetno, opširno, detaljno opisati aktivnosti učenja, podučavanja i usposobljavanja i to su elementi koji vam se također povuku iz prijeve, ali je potrebno to znači, ponovno opširno raspisati. Vi ste imali možda nekakvu načinu, ideju što bi to trebalo biti, kako bi to trebalo izgledati, Evo, to vam je odobreno, ali nakon što je provedeno, znači on to nužno izgleda nešto drugačije, jer vi sad znate više od aktivnosti koja je već se dogodila, pa je potrebno jednako tako i dobro kvalitetno opisati. Uh, upisati u, znači, u potrebnu metodologiju u radu, uh, svakako uh, raspisati se o monitoringu, odnosno znači, nadziranju projekt, provedbe projekta, znači ko je pratio taj monitoring, na koji način je to činjeno, ko je pratio monitoring, ko je pratio naravno provedbu koje je nadzirao potrošnje sredstava, na koji način su se pratile provedene aktivnosti, na koji način ste ih evaluirali, osiguravali da one budu kvalitetne, raspisati se dakle o svim fazama rada i dokazati naprosto da je provedba ovog projekta bila u maniri dobro gospodara, odnosno da ste naprosto za novac koji ste dobili učinili najbolje što ste mogli u toj provedbi. Uh, što se tiče kvalitete projektnog tima, uh, naprosto se ovdje rađe, traže rađite stvari. Vi ste u svojim prijavama pisali i trebali ste pisati naravno o raznolikosti partnerstva, o tome kako ste privukli nove korisnike ili partnere koji do sad nisu imali prilike sudjelovati, pa ste opisivali naše rokoprofile stručnjaka i ustanova. Sve je to tada bilo važno, ali sada je manje bitno. Znači bilo je važno kod prijave, kod završnog izvješća više nije. Ono što je važno je da opišete kako ste surađivali, dakle koliko ste koordinirani bili, jeste li uh, naprosto tu komunikaciju, kooperaciju, podjelu uloga i zadatak među partnerima doveli na neku razinu koju možete biti zadovoljni i koja je rezultirala onda uh, zajedničkim uspjehom. Uh, možete evo već ranije naglašeno ovaj učinak i diseminaciju vidjeti i ovdje kao posebno važnu, znači u, u samoj prijavi već je nosilo 30 bodova, a sada se zapravo diže 500stal važnosti u završnom izvješću sa svojih 40 bodova koje nosi. Dakle, ono što je ključno na kraju, znati zapravo je li taj projekt e, održiv, može li se on e, proširiti na druge korisnike, dakle prijenosnost njegova, transferabilnost, a, je li imali otvoren pristup, može li velik broj ljudi a, imati koristi od toga projekta, dakle što ste učinili kad je u pitanju diseminacija, i jednostavno učinak na što širi krug izravnih i neizravnih sudionika ali i ustanova ovako još, još jedna samo stvar vezano za diseminaciju e, mislim da je to ujedno i za kraj e, treba, vam, treba vam još jedna stvar e, treba još jednu stvar ovdje naglasiti to je dakle da e, tijekom procesa diseminacije mislim da to znate to je također ugovorna obveza Morate koristiti logotip i ispravno navoditi naziv na diseminacijskim materijalima kojima se šire rezultati projekta, a dakle ne samo informacija kako se projekt proveo. Zapravo naglasit ću ovo. Često se u diseminaciji opisuje na neki način koga ste sve obavijestili, odnosno ko sve zna za projekt. Dakle, to je dobro, što veći broj ljudi zna za projekt, naravno veća su šanse da će nešto o njemu se potruditi i saznati. Ali već u startu je zadaća na vama da ne širite samo informaciju o tome da je projekt proveden, da on postoji, nego i sam njegov sadržaj, dakle rezultate tog projekta, širenje onog što je sama bit projekta. Evo, pet minuta ranije smo završili. Nadam se, ili možda čak i više malo, jel? Više smo završili ranije. Dobro. Dobro, mogu vam još se sa samo vratiti. E, mislim da sam vam ovdje jednu stvar propustio reći na početku negdje. Vezano za onaj dash check, nekako smo preko toga preletili, jer nema ovdje mjesta da se sve to, to navede, samo trenutak. Ovako, dakle, često pitanje a koju dokumentaciju trebamo čuvati. Znači, sve je to navedeno u privitku 3. Ja ću vam onako ukratko sada Pošto imamo još vremena, evo par minuta ću vam samo ovoga, e, o tome, pa ćemo prijeći na pitanja. Dakle, reći što je potrebno čuvati. Potrebno čuvati ovisno o tome što vam je odobreno, odnosno ovisno o kategoriji o kojoj se, o kojoj se govori. Dakle, kad su u pitanju recimo transnacionalni projektni sastanci, potrebno čuvati dokaz o sudjelovanju na aktivnosti na zemstvu e, u obliku izjave potpisane od strane organizacija primatelja s navedenim imenom sudionika, svrhom aktivnosti na zemstvu, kao i datumom početka, završetka aktivnosti, odnosno ovjerena dakle, potvrda o sudjelovanju. Ako imate intelekt, intelektualne rezultate, tada je potrebno čuvati svakako dokaz o formalnoj prirodi radnog odnosa osobe koja je radila, odnosno radi na intelektualnim rezultatima. Dakle, to može biti kopija ugovora o radu, recimo. Jel? Za partnere dodatno je obvezna izjava čelnika partnerske organizacije, potpisana i pečatirana, da je priložena dokumentacija, temeljem koje dokazuju formalnu povezanost, pravovaljana prema njihovom nacionalnom zakonodavstvu, te s te strane u sladu s odredbama programa Erasmus Plus i odredbama ugovora o financijskoj potpori, čime odgovaraju za moguće posljedice ako se pokaže da dokumentacija nije odgovarajuće dokazno sredstvo, odnosno da priroda odnosa nije u sladu s odredbama programa Erasmus Sve ćete to naći, velim u privitku 3, ja vam sad to govorim, naravno nećete na pamet ovoga zapamtiti, ali išlo vam je i u onom mailu koju smo vam slali, o dokaznoj dokumentacije, a i u uh, aneksu 3 naći ćete sve ovo. Uh, za aktivnosti učenja, podučavanja i osposobljavanja, ako je primjenjivo, dakle ako ste ih imali, potrebno je za ono putovanje koje se odvija između mjesta boravišta sudionika i organizacije primateljice i za pojedinačnu potporu pribaviti dokaz o nazočnosti na aktivnosti u inozemstvu u obliku izjave potpisane od strane organizacije domaćina, opet velim s navedenim imenom sudionika, s vrhom aktivnosti u inozemstvu, kao i datum početka i završetka. Kada, je, kada su u pitanju recimo izvadeni troškovi, ako ste ih imali, u slučaju podugovaranja, dakle potrebno imate račune za stvarno nastale troškove s navedenim imenom i adresom tijela koje izdaje račun, iznosom i valutom te datum računa i dokaz plaćanja. Sve ostale evo, detalje, velim, uputio sam vas, možete pronaći u spomenutom privitku, a mislim da sada možemo, možemo prijeći na vaša pitanja hvala vam na pažnji na pozornosti nadam se da je bilo korisno a pitanja vidim kreću Ja ću sada izgasiti ovaj e, zvuk, odnosno zvukovni dio, zvukovnu komunikaciju. Možemo nastaviti e, putem četa našu komunikaciju. E, zahvaljujem još jednom. A evo još samo jedna mala obavijest, znači, e, ovaj webinar je snimljen i postavit ćemo ga na naše web stranice tako da ćete ako ste nešto propustili iz bilo kojih razloga, e, moći ponovno poslušati, poslat ćemo vam i poveznicu. Svima vama koji ste pozvali na ovaj webinar, tako da evo, webinar je dostupan uh, i u buduće.